Dobar dan i dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas pravimo pitu burek. Pita sa mesom, recept sa pripremom tijesta i razvijanje jufke. Pratite postupak pripreme i sastojke koji su potrebni. Pretplatite se na kanal Moj kutak. Za pripremu tijesta nam je potrebno 600 g brašna, 400 ml mlake vode, 1 nepuna kašika soli i 2 kašike ulja. Najprije zamjesimo tijesto za pitu. Mlakom vodom rukom zamjesimo tijesto. Postepeno dodajemo vodu i miješamo. Pomalo dodajemo vode kako ne bi puno pokvasili tijesto. Tijesto smo oblikovali, još ćemo dodati 2 kašike ulja. Lagano preokrenemo na ulju. Tijesto poklopimo i ostavimo 30 minuta da odstoji. Pripremili smo 800 g mljevenog mesa. Dodamo 2 glavice izrezanog crvenog luka. Malo bibera. I 1 mala kaščica soli. Smjesu ćemo promiješati rukom da bi se lijepo sjedinila. Dodat ćemo malo mlake vode i sve lijepo sjediniti. Tijesto je spremno za pripremu jufke. Oblikujemo tijesto na površini na kojoj možemo raditi. Dodali smo malo brašna. Nakon toga tijesto ćemo podijeliti na 3 dijela, 3 jufke. Pišite komentare da li pravite pitu, da li razvijate ili razvlačite jufku. Jufke su spremne.
Ovako ćemo ostaviti još 15 minuta i nakon toga razvijamo. Pripremili smo veliku tepsiju, 38 cm veličine. Premažemo sa malo ulja i razvijamo jufku. Pratite postupak razvijanja jufke. Nadam se da ću vam moći sve pokazati. Ovako je tijesno, ali nastojim da se to vidi. Na krajeve rasporedimo smjesu sa mesom, savijemo jufke i stavljamo u tepsiju. Pratite postupak.
Na kraju pitu poprskati sa malo ulja. Pita je spremna za pečenje. Pečemo u zagrijanoj rerni na 200 stepeni od 50 do 60 minuta. Na kraju pripremimo 200 ml vrele vode, dodamo malo soli i malo maslaca. S tim ćemo zaliti pitu. Pita je pečena. Sad ćemo zaliti vrelom vodom sa maslacem. Poslije smo pitu stavili u rernu 2 minute i nakon toga izvadili, prekrijemo sa čistom krpom, par minuta i spremna je za služenje. Izgleda odlično. Nadam se da vam se recept dopada i način na koji sam pripremila ovu divnu pitu s mesom. Do sljedećeg videa želimo vam sve najbolje i šaljemo puno pozdrava. Ostanite i dalje s nama i pratite kanal Moj kutak.